predsjednika Vlade Republike Hrvatske, potpredsjednika Vlade Republike Hrvatske, ministre u Vladi, pozdravljam izaslanika predsjednika Republike i vrhovnog zapovjednika Oružanih snaga, načelnika glavnog stožera Oružanih snaga. Pozdravljam izaslanika predsjednika Sabora Republike Hrvatske, domaćine župana Zadarske županije, gradonačelnika grada Zadra i sve vas predstavnike civilne vlasti. Pozdravljam moje prijatelje, branitelje, posebno danas poštovane i drage obitelji naših poginulih suboraca i umrlih. Pozdravljam sve aktivne pripadnike, djelatne pripadnike Oružanih snaga, vas generale, visoke časnike, dočasnike, vojnike. Dame i gospodo i dragi prijatelji, drago mi je što smo danas zajedno i što smo ovaj dan započeli iskazivanjem pijeteta našoj braći poginulima i umrlima koji danas nisu s nama. Sjetimo se onog časnog vremena kada su hrabri ljudi u obranu naših obitelji i naše domovine. U jesen 90. godina okupili su se dragovoljci i pripadnici Ministarstva unutarnjih poslova. Počelo je ustrojavanje prvih profesionalnih brigada Hrvatske vojske, koje će u godinama koje slijede biti okosnica naše obrane od Vukovara do Dubrovnika. I temelj sadašnjeg i budućeg Zadra koji počiva na ponosu, zajedništvu, hrabrosti, vjeri i pobjedi hrvatskih branitelja. Zato svaku obljetnicu akcije Maslenica Zadrani obilježavaju ponosno, dostojanstveno i s najvećom emocijom. Da, ovo je zadarski blagdan. Bila je to presudna bitka u ono vrijeme teških neprijateljskih razaranja i zvjestava. Bitka u kojoj su stvoreni uvjeti za ponovno povezivanje sjevera i juga Hrvatske, a nama Zadranima omogućila je sigurniji život i početak povratka prognanika svojim domovima u oslobođenim mjestima. Pozdravljam vas srdačno u ime Zadarske županije, danas ovdje na obilježavanju jubilarne obljetnice veličanstvene vojno-redarstvene operacije Maslenice. Akcije koja je u sam početak 1993. godine ponajprije nama, žiteljima Zadarske županije, ali i čitavom hrvatskom narodu, ulila sigurnost u skoru slobodu i mir. Dala nam je snagu za nove vojne i svekolike uspjehe nakon najtežih ratnih stradanja i patnje. Nazočni u ime predsjednika Hrvatskog sabora i svoje osobno ime, želim čestitati 30. obljetnicu vojno-redarstvene operacije Maslenica, koja je donijela veselje i radost hrvatskom narodu. Zašto su važne ove akademije? Pa zato da se sjećamo svih onih događanja iz hrvatske povijesti i da na tome gradimo svoju domovinu. Okolnosti u kojima je počeo domovinski rat nisu bile naklonjene Hrvatima i Hrvatskoj državi. Mi nismo htjeli nikakav rat, međutim, s druge strane smo imali agresora, imali smo okupacijskog neprijatelja Slobodana Miloševića sa svojim režimom, koji je zapravo htio okupirati veći dio hrvatske domovine. Cijenjene obitelji poginulih, nestalih, zatočenih i umrlih hrvatskih branitelja, cijenjeni zapovjednici operacije Maslenica, poštovani generale Gotovina, poštovani ratni ministre unutarnjih poslova Jarnjak, poštovani izaslaniče predsjednika Republike, načelniče glavnog stožera, poštovani izaslaniče predsjednika Hrvatskog sabora, cijenjeni potpredsjednici Vlade, cijenjeni ministri, ravnatelju Hrvatske policije, Sigurnosno-obavještajne agencije, cijenjena rektorice, cijenjeni uzvišeni oče nadbiskupe, oče biskupe, dame i gospodo, poštovani župane, gradonačelniče,
načelnici općina i ostali predstavnici vlasti ovdje u Zadarskoj županiji, kao i drugih dijelova Hrvatske. U ime hrvatske vlade, prije svega, želim vas pozdraviti i čestitati 30. obljetnicu vojno-redarstvene operacije Maslenica, jedne od najvažnijih operacija, oslobodilačkih operacija u Domovinskom ratu. Ovom je veličanstvenom operacijom u samo 72 sata oslobođeno više od 100 četvornih kilometara Zadarsko zaleđe i osigurana poveznica između juga i sjevera Hrvatske. Posebno se prisjećamo 19 poginulih pripadnika u samoj akciji Hrvatske vojske i policije, a i svih 127 hrvatskih branitelja koji su dali svoj život na oltar domovine. Prisjećamo se njihovih obitelji, jer su oni dali ono najviše što su imali za Hrvatsku, dali su svoj život. Ta njihova žrtva koja je podnesena trajno će se pamtiti ne samo ovdje u Zadru, u Zadarskoj županiji, nego u cijelom hrvatskom narodu. I značaj ove operacije, kako je kazao uvodu general Gotovina, značio je transformaciju cijeloga tijeka Domovinskog rata. Iz obrane Hrvatska je država kroz svoje oružane snage tada pokazala da ima snagu i sposobnost oslobađati svoj teritorij. I upravo je operacija Maslenica bila uvertira za ono što je uslijedilo i u Bljesku, i u Oluji, Maestralu, i u konačnici zaokružilo naš teritorijalni integritet i suverenitet mirnom reintegracijom Hrvatskog Podunavlja, od koje je također, evo, prije samo nekoliko dana već prošlo 25 godina. Živimo u vremenu kada izdvajamo najviše sredstava za obranu, kada moderniziramo Hrvatsku vojsku, kada dajemo doprinos tranziciji hrvatskog naoružanja na zapadno naoružanje, najmodernije, koje nam jamči sposobnosti i kopnene vojske, i Hrvatskog ratnog zrakoplovstva, i Hrvatske ratne mornarice. To su činjenice o kojima današnja Hrvatska sa svojim iskustvom može i treba govoriti i zauzimati vrlo jasan i principijelan i konzistentan stav. I to će hrvatska vlada činiti i vjerujem da velika većina hrvatskog naroda dijeli takav stav i tu politiku. No, vraćajući se na hrabrost hrvatskog čovjeka, hrvatskog vojnika, policajca i branitelja, želim kazati da ćemo i Maslenicu, i Oluju, i Bljesak, i sve druge ključne trenutke Domovinskog rata valorizirati, cijeniti, poštovati, ugraditi ih u naš obrazovni sustav i voditi računa da mlade generacije budu svjesne da današnju slobodu i ovakav osnaženi međunarodni položaj, pa time zasigurno i ekonomski i socijalni standard hrvatskih ljudi, prije svega dugujemo onima koji su za slobodu Hrvatske i za budućnost Hrvatske dali sve.